Zaprešić je nakon 2 godine ponovno imao prilike poslaviti spomen dan nebeskog zaštitnika svoje župe, Svetog Petra. Nakon svete mise, tradicionalno je održano pučko veselje u živu glazbu. A u katoličkom kalendaru, Sveti Petar štuje se skupa sa Svetim Pavlom. Crkva slavi veliku svetkovinu Svetog Petra i Pavla, zapravo apostolske prvake. Jedan je znači prvi Petar, prvi je bio znači papa, a Pavao je sigurno onaj koji je proširio radosno vijesto evanđelja po čitavom svijetu. Evo imamo sreće da zaštitnik naše župne zajednice je upravo Sveti Petar, po čijem zagovoru evo, primamo obilje milosti kako u župi, tako zasigurno na području čitavog našeg grada Zaprešića. I moram reći da mi je osobito drago da nakon 2 godine ponovo obilježavamo Petrovo. Tradicionalno to je zaštitnik naše najstarije župe u gradu Zaprešiću, a ujedno onda i patron i zaštitnik grada. Pa evo svim našim župljankama i župljanima čestitam današnji dan. Nadam se da su uživali u ovom euharistijskom slavlju i da će jednako tako uživati u ovoj veselici narodnoj koja nas očekuje. Petar i Pavao, dvojica su najvažnijih crkvenih prvaka koji se zbog toga slave na isti datum. Petar je bio znači prvi Isusov učenik i jedan od 12 apostola. A Pavo je znači doživio svoj, znači ne toliko obraćenje koliko poziv na putu u Damask i prilikom toga obraćenja ili poziva nakon što mu se Isus Krist toga kako se objavio, on je postao remnitelj, onaj koji je zapravo širio radosnu vijest evanđelja u prvim stoljećima kršćanstva. Evo obojica su znači podnijeli mučeničku smrt za Isusa Krista. Sveti Petar je ovoga kako zove obješen na križ poput Isusa Krista, ali s glavom na opačke, a Sveti Pavao, pošto je bio rimski građanin, njega nisu mogli obješiti na križ, njemu su odrubili glavu. Sama župna crkva Svetog Petra u Zaprešiću jako je stradala u potresu, te je grad u župu brzo prionuo u njenu obnovu. Osobito mi je drago da smo konstrukciji obnovili našu crkvu Svetoga Petra, jer to je temelj naše župe. To je zapravo zbirna povijest svih nas utkana u ovu zgradu i ono što je vrlo važno, to je naša sadašnjost, a da bi bila budućnost moramo i obnoviti tu našu crkvicu. Ja vjerujem da ćemo do ljeta ili jesen iduće godine imati posve novu uređenu crkvu. Iz grada su na kraju posebno zahvalili župniku, predsjedniku gradske četvrti Centar te članovima Zaprešićke Hvidre, bez kojih ovo Petrovo organizacijski ne bi bilo moguće.